čas da se sastane s Berlusconijem imala je bivša hrvatska premijerka i moja večerašnja gošća Jadranka Kosor. Dobro večer, dobrodošli u Direkt. Dobro večer. Kakav je dojam na vas ostavio Silvio Berlusconi? Je li bio pristojan u razgovorima i tako? Je. Mi smo se sretali dosta na sastancima Europske pučke stranke jer sam ja predstavljala Hrvatsku, dakle bila sam predsjednica HDZ-a. Tamo smo se nalazili još u vrijeme dok Hrvatska naravno nije bila članica Europske unije, ali su to bili važni sastanci na kojima sam ja dogovarala, pokušavala nagovoriti sve te čelnike stranaka koji su bili uglavnom i premijeri da nas podupru na ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Dakle, i njega ste nagovorili. Pregovora. I on me pozvao u posjet Italiji, dakle bila je to 2010. jako važno vrijeme i je primio me u privatnoj vili u Milanu. Svi su govorili da je to velika počast, da time iskazuje osobito poštovanje. Bili su vrlo ozbiljni razgovori, on je na konferenciji za medije rekao da daje punu potporu Hrvatskoj, punu potporu meni kao predsjednici vlade, istakao je moju borbu protiv korupcije. Naravno i na toj presici se malo šalio, rekao je da je ljubomoran na mene jer imam potporu u Hrvatskoj više od 70%. Tada je to stvarno tako je bilo u istraživanjima, a da on ima samo 68%. Znači, bili ste kod njega u Milanu, to je ova kuća koja se stalno spominje, ta Bunga Bunga kuća, da, ili ne znate da je znam, to tako? Ne znam, to je jedna prelijepa vila u Milanu gdje sam bila sa izaslanstvom, on je bio sa svojima i to je bio zaista jedan ugodan susret. Mi smo poslije toga otišli zajedno posjetiti njegovo privatno sveučilište, zajedno u auto, vrlo ozbiljan sugovornik. Dakle, ja sam bila pomalo, moram priznati, iznenađena tom koncentriranošću, ozbiljnošću. To je bilo vrijeme recesije, vrijeme krize, dakle 2010. godina. Dakle, vrlo uspješan razgovor, potpora i njegova konstatacija na kraju. Hrvatska bi morala biti postati članica Europske unije 2011. Ovako kad sad pričate o Silviju Berlusconiju, kao da govorite o nekoj drugoj osobi u odnosu na ovo što smo sad bili u ovaj portret u prilogu, te plaćao seks maloljetnici, te Bunga Bunga zabave, te neke stvari. Mi smo se sreli kao dva premijera. Da, znate, da. Ali kad gledate ovako, kako mu je zapravo uspjevalo da bude pa skoro do samog kraja kingmaker talijanske politike uz ovakvo ponašanje i sva silna suđenja, optužbe? Ne znam, optužbe. Da odgovorite na to pitanje. Je sasvim sigurno fenomen. Sasvim sigurno fenomen i u talijanskoj, ali i u svjetskoj politici evropskoj sasvim sigurnoj. I vjerojatno se takva osobnost i neće tako skoro pojaviti. Moramo naravno voditi računa o činjenici da su njega Talijani puno puta birali, pa evo i sada na kraju tog političkog i životnog puta, kao što vidimo, bio je i potpora premijerke Meloni. Ono što je interesantno, mi se uvijek zapravo u Hrvatskoj čudimo kako se kod nas ponovno na vlast biraju oni koji su imali neke optužnice, koji su sumnjičeni za mito, ali imamo u Italiji slučaj da su njega birali bez obzira i na puno gore birali, slučaje. Birali, da. Činjenica je to. To je naravno neka vrsta fenomena, sigurno za neku vrstu istraživanja, ali definitivno i on na neki način raspolučio, dakle, to i talijansko biračko tijelo i općenito javnost. Međutim, kažem, moje iskustvo je bilo dobro. Naravno, na tim sastancima Europske pučke stranke on je znao biti izrazito šaljiv, izrazito otvoren u tim našim stankama kad su se pile kave i tako dalje. Ali ponavljam, dakle, naš razgovor o onom, pošto sam ja došla, ja sam došla ozbiljan kao premijerka Republike Hrvatske, dakle, tražiti potporu bezuvjetnu, i jako je bilo važno da nas Italija u tom trenutku, znate, podupre, jer je Italija velika zemlja, važna članica Europske unije, ali i u svijetu naravno iznimno važna država. Prema tome, ta potpora je bila znak drugima da pažljivije promotre što to hrvatska vlada želi i što to ja na kraju svima tumačim. Tako da u važnom trenutku važna potpora i važni razgovor. Idemo sad na još jedno problematično ponašanje. Treba li premijer organizirati seksualne orgije? Otprilike isto kao pitanje, treba li se predsjednik družiti sa ratnim zločincima i veličati četnike? Upravo to radi Aleksandar Vučić na jednoj snimci koja kruži internetom, pa predlažem da pogledamo. Uplati će silo tića major Pala Đurišića.
Koliki je problem kad ovako nešto napravi predsjednik susjedne države, koliko je to sporno? Pa to je jedna od strahota koju radi Aleksandar Vučić. Mislim da su mnogi zaboravili, ja uopće ne mogu razumjeti kako, pa i u hrvatskoj politici, znate, da je Vučićeva desna ruka na onim prošlim, nije važno kojim izborima, bio netom pušteni ratni zločinan Šljivančanin, dakle, koji je osuđen zbog zločina u Vukovaru, u Vukovarskoj bolnici, nad ranjenicima, bolesnicima, koji je odslužio kaznu, pušten i odmah se sjeo do Vučića, organizirao mu skupove, dakle, uvaženi član njegove stranke. To je Vučićevo društvo. Mislite li da bi Hrvatska trebala biti oštrija u osudi ovakvih ispada? Jesu li poruke? Apsolutno. Za mene bi on zbog svoje teške popudbine koje vuče još iz 95. kad je tu u Glini urlao da to nikad neće biti Hrvatska. I zbog općenito ratne prošlosti, sjetimo se, to je jedini aktualni državnik koji je, se sjećamo da je nosio puškicu iznad Sarajeva, dakle u opkoljenom Sarajevu. Ali i naravno, kao što vidimo, veliki prijatelj osuđenog zločinca Šešelja, koji je osuđen zbog čega? Zbog progona Hrvata iz Vojvodine, dakle osuđen. Dakle, on bi za mene bio persona non grata. Tako da se nadam da se neće ostvariti ove najave da će naš predsjednik vlade ići u Srbiju. Dakle, naći se sa gospođom Brnabić, koja je govorila o Hrvatskoj i u Hrvatskoj, došla je u Hrvatskoj i govorila i da, potvrđuje da je ovo neprijateljska zemlja. Dakle, mislite li, s obzirom na ovo što gledamo iz tjedna u tjedan u Beogradu, ove velike prosvjede, da se Vučićev režim bliži kraju? Sasvim sigurno da polako to ide kraju, ali samo bih dodala što se tiče Vučića, ja mislim da je sramota što je njegova stranka i dalje članica i evo nakon ovih snimaka, i dalje se nitko ne oglašava iz Europske pučke stranke. Ja mislim da je sramota da je stranka Vučićeva članica Europske pučke stranke. Europske pučke stranke koja promiče naravno europske vrijednosti, a onda im, evo, dojučerašnji čelnik te stranke, nije važno što više nije čelnik, no, on je tamo bog i batina, dakle, sjedi kraj osuđenog ratnog zločinca, kao što vidimo, pije, i to poprilično. To je nevažno za političku priču, ali svakako mislim da je sramota zaista neviđena i ne vidim razloga i ne mogu razumjeti, politički ne mogu razumjeti kako nitko od članica Europske pučke stranke ne postavi to pitanje i ne kaže nitko, apsolutno nitko. Ja mislim da bi to na prvom redu morao neko, odnosno u prvom redu netko iz Hrvatske koja zna tu Vučićevu prošlost, da se u najmanju ruku zamrzne to članstvo, ali što se mene tiče, ja bi tu stranku izbacila, jer to je na sramotu sviju nas, ali i nešto što je katastrofalna poruka prije svega mladima u danas u 21. stoljeću. Država koja želi biti na europskom putu i želi u Europsku uniju ne može imati čelnika koji se ovako ponaša. Gospođo Kosor, hvala vam puno što ste bili gošća Direkta. Očekujte sutra da vas gospodin Vučić prozove jer ga opominjete javno. Znamo da i on gleda Direkt. Vidjeli smo, od njega zaista ništa ne očekuje. Ok, hvala vam.